Zadovoljstva ne manjka u nogometnom klubu Gošk Dubrovnik 1919, posebno u omladinskom pogonu, čiji je voditelj iznimno zadovoljan odazivom malih nogometaša. Evo, svi termini su nam popunjeni, tako da od onih najmanjih u 8, to je 2013 i mlađi, do juniora svi su ovdje u pogonu i zaista sam zadovoljan. Što se toga tiče, te manje kategorije U8 i U10, tu praktično svi mogu trenirati, jeli do određenog broja, kad napravimo određenu kvotu onda više ne primamo. Kacić ističe kako su ove sezone ostvarili suradnju sa školom nogometa Du Talent. Napravili smo selekcijske treninge 7 dana i od te brojke, znači ti dječaka koji su u našem klubu i u Du Talentu i par dječaka iz škole nogometa Božo Broketa, odaberemo dvije ekipe, tu je ostalo 35 mladića, ono što smo mi kao treneri procijenili da je najkvalitetnije i tako ćemo i u buduće raditi, jer tu nam onda pripremamo kategorije za Dalmatinsku ligu gdje moramo imati određeni kvalitet. Igrači koji sudjeluju u županijskoj ligi Dubrovnik Konavle Župa u 10 treće momčadi pripremaju se za sljedeće kolo. U subotu ih u Konavljima očekuje dvoboj protiv druge momčadi Župe Dubrovačke. Zašto voliš nogomet? Jer mi je to zabavan sport. Koja je tvoja pozicija? Vezni. A ko ti je nogometni uzor? Koga najviše voliš? Ne znam. Reci mi, u subotu vas očekuje utakmica, što ti očekuješ? Možda prvu pobjedu? Pa ja se nadam da ćemo pobijediti. A koju ti poziciju igraš? Veza. A reci mi, tko je tebi najdraži igrač? Ronaldo. A zašto Ronaldo? Ne znam. Zašto ne, možda Messi? Ili Modrić naš? Ne znam. Reci mi, ti evo isto igraš u subotu, što očekuješ? Pobjedu. A koja je tvoja pozicija, što ti igraš? Desni bek. A zašto voliš nogomet? Pa počeo sam trenirati nogomet lijepo, jer sam shvatio da mi to ide. A koja je tvoja pozicija? Lijevo krilo. A reci mi, zašto ti voliš nogomet i koliko treniraš već? A ne znam zašto volim, ali treniram 5 godina. A tko ti je najdraži igrač? Luka Modrić. A tebi? Messi. Utakmice 6. kola Županijske nogometne lige uzrasta U10 skupine Dubrovnik Župa Dubrovačka Konavle igraju se u subotu od 8 sati na igralištu Šupjaka. Detaljnije informacije o svim županijskim natjecanjima za mlađe uzraste možete čitati na službenoj stranici Županijskog nogometnog saveza.